Trener mora poznavati osobu koju trenira. Kada sam bio mlađi sportista, plivač, bio sam sretan kada moji treneri poštuju moju privatnost, moje mišljenje, pa makar ono bilo i žalba. Trener mora biti uvijek pravičan, što je teško, ali nije nemoguće. U odnosu sa drugima, njegovo ponašanje uopšte uvijek mora služiti za primjer. Ukoliko nam treba pomoć, on je taj koji uvijek treba naći način da je pruži. Pravda za svako dijete. Postojanje djece koja su u sukobu sa zakonom priča je o neuspjehu društva da obezbijedi sigurno okruženje za djecu. Ovoj djeci je potrebna podrška dok su još uvijek djeca. Konvencija o pravima djece jamči da svako dijete u kontaktu sa zakonom ima pravo na pravnu i svaku drugu vrstu pomoći. Mora se poštovati i njihovo pravo na privatnost na svim razinama postupka u kojoj su uključeni. Djeca u kontaktu sa zakonom imaju i pravo žalbe na bilo koju odluku pred višim sudskim organom. Ako djeca učestvuju u donošenju odluka, uče se i da preuzimaju odgovornost za njihovu primjenu. Jeste li sigurni da znate šta znače riječi svako dijete? Svako dijete ima pravo na privatnost, pravo na pravnu i svaku drugu vrstu pomoći. Moraju se poštovati pravne garancije i zaštite.